Við lærum króatíska. Viðfangsefni dagsins, smá eldhúsáhöld. Kuhinska vaga. Eldhúsvog. Kuhinski timer. Eldhústímamælir. Kuhinski termometar. Eldhúshitamælir. Lijevak. Trekt. Prejsa za češnjak. Hvítlaukspressa. Cjedilo za citruse. Sítruspressa. Gnječilica za krumpir. Kartoflustappari. Rezač za picu. Pizzaskeri. Kuhinske škare. Eldhúskeri. Slastičarska četkica. Bakstursbursti. Rešetka za hlađenje. Kæligrind. Podmetač za lonac. Pottaleppur. Otvarač za staklenke. Krukkuopnari. Posuda za led. Ísmolapakki. Strugalica za tijesto. Degskafa. Sito za brašno. Hveitisikti. Papir za pečenje. Bökunarpappír. Košarice za pečenje. Bökunarformar. Košarice za cupcake. Cupcakeformar. Čaškalice. Tannstönglar. Drveni ražnjići. Trespjót. Kuhinski konac. Eldhúsgarn. Gaza za ser. Ostaklútur. Slastičarska vrećica. Sprautupoki. Ribeš. Rifjárn. Pjenjača. Pískari. Valjak za tijesto. Kökukefli. Mjerna čaša. Mælibotli. Mjerna žlica. Mæliskeið. Sito. Sikti. Otvarač za konzerve. Dósopnari. Otvarač za boce. Flöskuopnari. Kuhinski timer.
Sito za brašno. Lievak. Viltu muna þessi orð að eilífu? Farðu á flashkartsluna, kom og æfðu þetta spil og þúsundir annara ókeypis. Hlekkur í lýsingu.